Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Alhamdulillah ta'ala, nahmaduhu, nasta'inuhu, nastaghfiruhu, nastahdihi. نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده نبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم ما بعد Mi smo došli do 144. ajeta. Kome uzvišeni Allah azzađal kaže kad nara taqallube vočike fi s-sama فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ Zaista vidimo kako sa čežnjom bacaš pogled prema nebu, mi ćemo te sigurno okrenuti prema kibli kojom si zadovoljan. Stoga lice svoje usmjeri prema časnom hramu i gdje god bili usmjerite svoja lica prema toj strani. A oni kojima je data knjiga znaju da je to istina od njihovog gospodara. Allah motri na ono što oni rade. Kažu islamski učinjaci da je ovaj ajet objavljen, odnosno došao je prije ajeta se je kulu sufehau minen nasima u laman qiblati. Reći će neki ljudi kratke pameti šta ih je to krenulo od kible prema kojoj su bile okrenuti. Jer se ovdje spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoj pogled bacao šta? Prema nebu i želje da klanja prema Kaabi. Pa je nakon toga, a prije toga je rečeno, kazat će neki ljudi kratke pameti šta ih je okrenulo od kible. Znači ovo je dešavalo se prije čega? Prije njihove konstatacije šta ih je to okrenulo od njihove kible. Međutim, poredak u Kur'anu ne mora znači uvijek i nužno, jer tako da je onako kako je objava tekla. Zbog mudrosti koju uzvišeni Allah zna, nekad ajet dođe ispred iako je objavljen kasnije. Vidimo kako ti bacaš svoj pogled prema nebu. Prema nebu zato što je nebo, jel tako, sa neba mu je dolazila objava, sallallahu alejhi ve selleme, pa je na tu stranu usmjeravao svoj pogled, čekajući da Džibril alejhi selam dođe s objavom. Da mu dođe, znači, objava. Kaže imame Suddi, klanjao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prema Bejtul Makdisu, pa bi nakon namaza digao svoju glavu prema nebu i gledao. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet kad nara tekallube vočike fis sema. I došlo je od Elbera ibn Aziba kod Buhari i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao 16 ili 17 mjeseci prema Bejtul Makdisu, a kaže, volio je da usmjeri se prema Kaabi. Znači, to je negdje u dnu duše gajio tu želju svoju da klanja prema Kaabi. Međutim, naredba je naredba. Tako. Od uzvišenog Allaha za uđe. Pa je onda objavljen ovaj ajet. Kad nara tekallube vočhike fis sema. I kibla je prva stvar koja je dokinuta u Kur'anu. Prvo dokidanje u Kur'anu je bila, znači, kibla, okretanje, znači, prema Bejtul Makdisu, potom prema Kaabi. Ovdje se kaže kad naro. Kad u arapskom jeziku ova čestica, ona se može koristiti za 4 različita značenja. Kad može biti potvrda. Kad može označavati umanjenje. kad može označavati uvećanje i kad može označavati blizinu. Pa kada dođe ova čestica, mora se gledati na kontekst. U kom kontekstu je došla i onda se zna njeno šta pravo značenje. Kad ja'lemu Allah, kad ja'lem, Allah zna. Ovdje je došlo za šta? Za potvrdu, definitivno. Za potvrdu. Umanjenje, kažemo, kad jenđahu el-kesur. Ponekad može i lijenčuga uspjeti. Ali to je rijetko, je tako, umanjenje. A kažemo, kad jenđahu el-mučtehid. Onaj uspije, pa se misli često, ili uglavnom onaj ko je šta? Mučtehid, ko je ozbiljan u svome radu, je tako? Kad je falu etteqijul hajr. Bogobojazan najčešće radi šta? Dobra djela, je li tako? Pa dođe, znači, ovdje potpuno suprotno značenje od njemu prethodnog. A može značiti za blizinu. Kada mu jezin kaže kad kameti salat, uspostavljen je namaz. Je li namaz uspostavljen? Je li imam donio tekbir? Je li se poravnali safovi kako treba? Ništa. Kad kameti salatu, tad neki ustaju. Tad neki učinjaci kažu ustaje se tad na namaz. Nisu poravnali safovi. Nimam, nije donio tekbir. Nije... Ali je blizina čega? Uspostavljen. Pa je došlo kad kameti salatu, ta čestica kad za blizinu. Pa pogledajte ovaj čuda u tom arapskom jeziku i te ljepote. A kada jedna riječ može značiti različita značenja, a ponekad i suprotna, da nosi suprotna značenja. Kad kameti salatu. To je znači za blizinu. Pa imamo potvrdu i umanjenje i blizinu i uvećanje. I sve je to znači značenje ove riječi. Favolli vočhek je šatra al mesjid il haram. Favolli. Favolli ovdje je imperativ. I okreni, usmjeri svoje lice prema šta? Prema časnom hramu. Favolli usmjeri ti. Ovdje obraća se uzvišeni Allah kome? Poslaniku s.a.v. Znači, Allahov poslanik s.a.v. je dužan da klanja prema kibli, ali nisu i njegovi sljedbenici. Naravno, kasnije je tako. Ajet kaže tako. I tebe zaustavi neko na ulici, za rukav te povuče, kaže, što ti klanjaš u tom pravcu? Ti u centru, nekakvom tržnom, gledaš gdje je kibla, kaže, što klanjaš u tom pravcu? Pa kaže, to je naša kibla. Kaže, u Kur'anu se kaže, Muhammedu sa osrme okreni sa, nije rečeno tebi. Kako ćeš mu odgovoriti? I još te pred masom tako upita. Biti ili ne biti? Da li ste ovdje s desne strane? Hajde, reci, ujeda se. Pa sve što je došlo u Kur'an kao naredba moramo misliti. Super, fino. Znači, to smo spomenuli više puta. Sve što uzvišeni Allah naređuje kome je poslaniku, sa osam, to isto vrijeme naredba šta? I nama. Ali ovaj nekakav, tvrdoglav, što te pita. Kaže, ne, ja ništa to, to je, jeste tamo, fino, ti, to je tvoje tumačenje. U Kur'anu se kaže Muhammedu sada okrene se. A, ovi iz desne, gdje dobijete knjigu desno ruku i šaleci. Klanjate kako vidite do jasno. Super, lijepo. Klanjate tako kako vidite. Opet je povezivanje. Ukoravanje sa Allahom i njegovom poslaniku. Odlično. Opet povezivanje. Jedino ako Allahom uvijek naređeno nama i naređeno poslaniku, naređeno. To smo već rekli. Super, lijepo. Sve se odgovori tačno. Ali ima jedan odgovor koji je jasniji i koji je bitniji i koji je preći od toga da spomenim. Pa u istom ajetu, braću uzvišenja, ona kaže فَوَلُّ وُجُوهَكُمْ i okrenite svoja lica u množini. Kaže poslaniku, šta kaže? Fevolli vočeke šatra il mesčid il haram, wa hajsuma kuntum, i gdje god da bili. Je rečeno gdje god da bio ili gdje god da bili? Pa množina, gdje god da bili. Pa je došla upravo zbog toga da je neko kazao, e vidi, ovo je naredba samo za poslanika, sa osam nama gdje god da se okrenemo bereket. Ne, došla je nakon toga da ti izbije tu šubhu, došla je nakon toga naredba svima. Pa u istom ajetu je ta naredba. Nismo išli u druge ajete. U istom ajetu se, znači, je li tako? Fevollu vuđuhekom šatre al mesridu haram. Okrenite svoje lica prema mesridu haram. Nema razilaženja među fakihima i među mufesirima da se ovdje pod riječu el mesridu haram misli na Kjabu. Okrenite svoje lica prema časnom hramu. Okrenite svoje lica prema mesridu, prema džamiji. Misli se prema Kjabi. I to je jedino mjesto u Kur'anu gdje je spomenut El Mesridul Haram, a da se misli na Kjabi. Ima do duše još jedno. Ali nije vezano samo za Kjabu. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže u suri Tauba: Eđealtum siqajetel hađi wa imaratel mesčidil haram. Kaže, zar ste učinili pojenje hađija i vođenje brige o el mesčidul haram. Misli se na Kjabu i ono što je šta? Oko Kjabu. Ali ajet da samo označava Kjabu je ovaj. U kome se kaže te voli vočeke šatra mesečne da hrana. Okreni se prema šta? Prema mesečne, misli se prema... Jer tu imamo, znači imamo Kjabu, imamo mesečne. I svako od to dvoje ima svoje propise, tako. Nekada je Kjaba bila, a nije bilo ništa oko Kjabe. Dobro, kad uzvišen je Allah kaže Innama al-mušrikune neđes fela jaqarebu l-mesčide l-harame ba'damihim hađe. Mušrici su, kaže, pogan, pa neka se ne prilaze, neka se ne približavaju el-mesčidu l-haramu poslije ove godine. Šta se misli sa mesčidu l-haramu? Misli se na harem, na zaštićenu zonu. Ne misli samo na džamiju, nego na harem. Pa je, ta su značenja znači različita, a često se misli harem. A jedno je mjesto samo u Kur'anu koje označava i kojim se misli na Kjabu bez razilaženja među učenjacima, samo na Kjabu, a to je ovaj ajet o kome govorimo. Dobro. Prenosi Ibn Đuđejić od Ata, od Ibn Abbasa, radijallahu anhuma, da je poslanik, kao sam rekao, Kjaba je kibla za džamiju. Kibla džamije. Kjaba je kibla džamije. A džamija je kibla harema, zaštićene zone. A harem je kibla ljudi, muslimana, na Dunjaluku, bili na istoku, na zapadu, gdje god da bili. Pa je u ovom hadisu došlo šta? Da je Kjaba kibla čega? Džamije. A džamija je kibla zaštićene zone. A zaštićena zona je kibla ljudi na istoku i na zapadu, znači na cijeloj planeti. Ovaj hadis zabilježio imam Beheki u svome sunanu. I on je slab. Imam al-Beheki kaže da je ovaj hadis daif. Tako kaže Ibn Hađar, tako kaže Imam Šaukjani. Ibn Kesir kaže da je ispravnije da su ovo riječi Ibn Abbas. Kaže, وروي موقوفا وهو الصح. Kaže, prenosi se kao riječ Ibn Abbas i to je ispravnije. Šta je ispravnije? Ha? Da su to riječi Ibn Abasa, da nisu riječi koga? A razlika je velika, naravno. Jer oko riječi Ibn Abasa se da diskutovati. Da drugi ashab kaže suprotno, a padaju riječi Ibn Abasa u smislu dokazivanja. Jer dok se ashabi raziđu, ne možeš dokazivati jednim ashabima protiv drugim. Ali kad se riječi poslanika sa osvijem potvrde, tada je završeno. Pa kaže, to je ispravnije da su riječi Ibn Abasa. Dobro, znači li to da su te riječi ispravnije? Kada kažu učenjaci da je nešto ispravnije, to ne znači da je ispravno. U redu. Iako je korišten termin da je, jeli, tiče se ispravnosti. Međutim, ne znači da je šta? Da je ispravno. Kada kažu muhaddisi, ovo je najispravniji hadis koji se navodi u ovom poglavlju, to ne znači da je ispravno. Najispravnije što se prenosi od poslanika, u vezi s tim i tim je tako i tako, to ne znači da je hadis šta. I pogrešno je kazati, imam Buharija rekao da je to najispravniji hadis u tom pogledu. Da, on je najispravniji kada se poredi sa šta? Sa drugim argumentima koji se tiču te tematike. Međutim, on je u osnovi daif. Pa može biti kada se kaže najispravniji, može biti sahih. Kada se kaže najispravniji, može biti hasen. A kada se kaže najispravniji, može biti daif. Pa se ne možeš vezati za šta. Na primjer, hadis Enesa ibn Malika. Imam Tirmizi bliži u svom sunan, hadis Enesa ibn Malika. Kaže, klanjao bi poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, je podne namaz kada sunce iziđe iz zenita. Kaže, hadis hasanun sahih. I kaže, ovo je najispravnije što se prenosi u ovome poglavlju. Pa je rekao za vjerodostojan hadis da je šta? Najispravniji. Imate hadis drugi kod imama Tirmizije u kome kaže dizao je poslanik svoje ruke na Bajram. Kada bi klanjao na Bajram namaz, dizao bi svoje ruke. Kaže, ovo je hadis hasan i on je najispravniji u ovom poglavlju. Pa je rekao za sahih da najispravnije, za hasan da najispravnije. Imam al-Bejheqi bilježi u svome sunanu hadis Ebu Sejjare. Da je rekao poslaniku, kaže, Allahu poslaniče, ja imam med, imam u stvari pčele. Kaže, desetinu daj. Daj desetinu naše. Jer to nisi ti ništa trudio se tako rukama svojim. To si ti samo košicu pripremio, nahraniš pčelu i gledaš. I ona radi. Desetinu daj. Pa se na med daje šta? Desetina za zekijat. Po jednom mišljenju. Kod većine učenjaka nema zekijata na med nikako. Većina pravnika kaže ništa. Jer hadis o tome imam Šafija i Buharija, imam Abdelber, imam Ahmed, imam Tirmizi i ostali hadijski slučajnici kažu hadis je neispravno. Pa će prije biti da na med nema zekijata. Ko da ima nagrad, međutim da obavežemo čovjeka da daje zekijat na med, to je upitno. Moramo imati argument vjerodostojan, a hadis o tome je sporan, veliki hadijski stručnjak se kritički osvrtal na taj hadis i ne prihvatio ga. Ebu Hanife kaže, ne mora. Imam Ahmed koji dovolio, mora. Najbolji mezheb za siromaha po pitanju zekijata je Ebu Hanife. Ebu Hanife mezheb, ne ima ništa, sve zekijat. Gleda se korist siromaha. I najbolji mezheb po pitanju šubhi, nečistoća i toga je mezheb Ebu Hanife. Ko sledi mezheb Ebu Hanife, nikakve šubhi neće imati po pitanju toga. Jer je ovaj koeficijent opraštanja mezheb Ebu Hanife puno veći nego kod drugih. Bitno je da je Ebu Sejara šta rekao poslaniku? Imam čele. Kaže, daj desetinu. Kaže imam al-Bejheqi, kaže, ovaj hadis je, ima prekinut lanac prenosilaca, a kaže imam Buharija je rekao, kaže imam Buharija je rekao za ovaj hadis da je najispravniji ovaj poglavlje. ali opet daji. Jer ima prekinut lanac prenoslaca, murseli. Ima prekinut lanac prenoslaca. Pa znači nije, jel tako, nije hadis prihvatljiv. I stoga su, znači, učenjaci ove hadise odbacili. Iako kažu najispravnije u tom poglavlju. Pa učenjaka koji su prihvatili ove hadise, koji su pojačali. Koliko se sjećam da je Šejh Albani to da je pojačao te hadise. Međutim, ispravno je da riječ hadijskih stručnjaka velikana u hadijskoj nauci su svakako preče da se prihvate. Isto tako hadis od imama Al-Bejheqija. Klanjajte iza svakog dobrog i lošeg. Iza svakog ko kaže la ilaha illallah. Klanjajte, znači, neka vas predvodi u namazu i to nije problematično. Kaže imam Al-Bejheqi, prenosi se ovaj hadis različitim putima i svi su daif. I svi su, kaže, daif, a najispravnije, kaže, hadis Mekhula, ali kaže za njega da rekutni da je mursel. A opet je najispravnije. Razumijete o čemu govorim? Znači, najispravnije ti nađeš u knjizi stavo, kaže, i ima Buhari je rekao za ovaj hadis da je najispravniji u ovom poglavlju. Kažeš, ja rab, vidi ga. Sahih. Nije to imam Buharija kazao. Nemaš pravo tako razumijevati riječ učenjaka. Moraš razumijeti riječ učenjaka onako kako on htio i što je on htio da kaže. Tako? Ti se razbolio, otišao kod lekara. Kaže, od toga ljudi umiru. I ti kući ženi kažeš, rekao doktor da će ja umrijeti. Je li to doktor kazao? Ne. Nije on rekao to. To doktor nije kazao. Ali si ti to tako sebi, je li tako? To je ono, je li tako, razumijevanje. Kad čuješ, je li tako, kaže Omer, čuo Amr, razumio Umeir i zapisao Amir. Ti moraš, znači, razumijevati riječi. Isto kada učenjaci kažu i njegovi prenosioci su pouzdani. To se često, to imam Al-Hejsemi često govori u Medžmu Zavaju. I drugi govori. Ibn Hadžar to zna često kazati. I drugi, međutim, imam Al-Hejsemi je poznat, po tome posebno. Kaže, bileži imam Ahmed i njegovi prenosioci su pouzdani. Nemaš pravo da kažeš imam Al-Hejsemi kaže da je hadis sahih. Niti da je Hasan, to on nikada rekao nije. Jer kad kaže da su prenosioci pouzdani, hadis vjerodostojan, onaj lanac prenosilaca ispravan, on ima 5 uvjeta. Kada kažeš da su prenosioci pouzdani, ti sudio samo za 2 uvjeta, a 3 su ostala. Da su, nisi im sudio za 3 uvjeta, ništa kazao nisi. Samo se kazao za 2 uvjeta, a većina uvjeta, o njima se ne zna ništa. Pa se kaže, jeste prenosioci su pouzdani, međutim, može biti lanac prenosilaca prekinut. Može biti hadis izniman. I slično to. Pa je bitno razumijevati riječ, znači, učenjaka, ovdje kada kaže Ibn Kesir za čije riječi, šta je rekao? A ovi sa desne strane. Šta je rekao Ibn Kesir, za čije riječi? Hoćemo sankciju uvoditi, ali šta ćemo? Rekao za riječ Ibn Abbas, riječ Ibn Abbas, Ibn Abbas prenosi hadis Ibn Đeređ od Ata, od Ibn Abbasa da je poslanik rekao šta? Kjaba je kibla džami, džamija harem, harem dunjaluku, mome ummetu, kaže cijelo. I pripisane su riječi poslaniku u hadisu kod Bejherge. Ali hadis neispravan. Skupina imama ummeta ga ocjenila hadis neispravnim. Daif. Pa je Ibn Kesir rekao to ispravljeno, pa prije da će biti da sto riječi Ibn Abbas. I kao riječi, to ima svoje mjesto. Doćemo do toga kasnije, kad budemo govorili o razilaženju među učenjacima kible i okretanja prema kibli. Ali ne možemo kazati, kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallame, osim kada se potvrdi svi 5 uvjeta ispravnosti hadisa. Onda se kaže, ili da je Hasan, nije bitno, Hasan kada malo je tako ravija, malo siđe s one najviše deređe, što super pamti, pa siđe na stepenu da dobro pamti. Nije super pamćenje, ali je dobro pamćenje. Pa siđe na stepenu dobrog hadisa. Ali ne može se tako tek, kaže Muhammed alejhi selam. da se pripisuju riječi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bez potvrde, znači to nije ispravno. I zato kažu imam Ibn Kapan, Fasi, imam Zejli, Mesejdin Nas, imam Neovi i drugi, kažu kada dođu riječi najispravnije u tom i tom poglavlju, ne znači nikako da je hadis šta? Ispravan. Ne znači da je hadis. I zato je od bitnih stvari kad se čita knjiga, jeste čitati uvod knjige. Jer u uvodu često autor pojasni šta je mislio. Kada kažem tako i tako, mislim na to i to. Kada kažem to, želim time to i to. Da shvatiš i da razumiješ čovjeka po pravilima koja on postavio, a ne po pravilima koja si ti postavio, sudiš šta? Sudiš nekom. Pa je uvodnik, dosta ljudi preskače. Uvod nikako. Nemam vremena ni za knjigu da imam za uvod. A uvod je jako bitan. Način ako je autor pojasnio uvodu metodologiju svoga pisanja, to je nezaobilazno. Ne smiješ čitati knjigu dok to ne pročitaš. Jer ćeš pogrešno razumjeti i shvatiti. Pripisat ćeš čovjek ono što nije kazao, ništo nije mislio da kaže. Ima i hadis da je poslanik sa osrednje prilike klanjao prema vratima Kjabe. I rekao, kaže, vrata su kibla Kjabe. Pa bi onda imali šta? 4 stepena, ali tako? Vrata su kibla Kjabe, Kjaba je kibla džamije, džamija je kibla harema, harem je kibla dunjaluka. Ima i taj hadis, a prenosi ga imam al-Bezzar. Međutim, za taj hadis je rekao imam Hajar, sam djel Tarhisul Habir, da je daif. Pa su hadis o tome neispravni. Hadis o tome znači neispravno. Iako je značenje, kažem, kazat ćemo dolazimo do toga, uskoro moglo bi imati, znači, svoje mjesto. Nema razilaženja među učenjacima da je Kjaba kibla ljudi gdje god da se nalazili. Tamo da je otišao gore da tako bude mjesec, 2, 3 na mjesecu. On se okreće prema šta? Prema Kjabi. Okreće se prema Kjabi. To znači je bez razilaženja među islamskim učenjacima. I složni su da čovjek koji vidi Kjabu da se mora okrenuti prema Kjabi. Znači, mora se okrenuti tačno prema Kjabi. Kad je vidi ispred sebe, mora se okrenuti prema njoj. Pa ako bi se okrenuo na jednu na drugu stranu, ne bi mu namaz bio ispravan. Pa ako se nalazi čovjek ispred Kjabe, ne može ičtihaditi. Tako. Kaže, ja sam ičtihadio, pogledaj nekako mi se, ne može to ičtihaditi. Kjaba ispred tebe, okrenu se prema Kjabe. U ovom slučaju ičtihadi samo jedan čovjek. Koji? Slijepac. Slijepac i čtihadi. Šta je njegov čtihad? Da pita. Imam Ibn Abdel Bar spominje konsensus učenjaka bez razilaženja da slijepac, kada ga neko dođe ispred Kjave, kaže ovako je Kjava i on se okrene u tom pravcu i klanja njegov namaz ispravan. Pitao je nekoga, ima vodiča i pitao ga, ovaj ga usmirio, kaže tako klanjaj. Sad vodiču nešto bilo zanimljivo da je malo, ja tako, cirkus bija s lijepcem, pa ga okrene na drugu stranu, da se ljudi smiju. Njegov namaz je ispravan. Jer on je uradio kulminaciju, znači on više od toga ne može, tako? Da upita gdje je, pa slijepac klanja onako kako ga neko okrene, tako prema. A znate ko je najgori? Najgoriji su slijepci koji vide. Jeste vidjeli takve slijepce? Ja sam mnoštvo puta vidio takve slijepce. Kjaba ispred njega, nema do Kjabe nikako 50 metara. I on maši Kjabu dole, kad se ovako to spustilo i paralela se povukla, on je mašio Kjabu za 30 metara. A Kjaba ispred njega ovako vidi. No, međutim, kad stoji, on je skroz okrenut, znači nikako nije ovako okrenut, Kjaba je ovako, on je ovako okrenut. Klanja. I onda posle toga, posle namaza, ustane na ogradu i gleda u Kjabu. Nemoj živ bio, gledaj u Kjabu kad klanjaš. Ne kažem gledaj u Kjabu, Kjabo, nije problem, gledaš u Kjabu, to je opet pitanje druge prirode. Ali moraš se okrenuti prema Kjabi. Znači, čudno da ljudi vide i da maše, znači da maše Kjab, a Kjaba znači ispred njega. Sve namaze koje klanja mora ponoviti. 7 namaza. Nisi klanjao nikako prema Kjabu. Nema tu igranja. Ta tolerancija, doćemo do nje, ona biva kada je čovjek udaljen, kada je negdje daleko. Međutim, ispred Kjabe stojiš i da se čovjek tako ponaša. Čak je problematično kada bi čovjek klanjao prema Kjabi i samo je zakačio Kjabu jednim dijelom tijela. A većina tijela je mašla Kjabu. I to je problematično. Ti moraš biti usmjeren šta prema... Kad vidiš Kjabu, sad moraš biti usmjeren prema Kjabi. Ne jedan samo dio tebe. Pa kad bi čovjek došao dole da klanja negdje u blizini Kjabe, pa klanjao da samo jedan dio, da tijelom, znači, da tako pretpostavimo, je u pravcu Kjabe, ostali dio, to je problematično. Taj namaz je krajnje upitan. Nego, znači, mora se okrenuti u potpunosti prema šta? Pa ovako kad dođe okrenuti čovjeka, on nekako pa ga okreneš ga malo. Pa te onda samo izmjeri. Kod me okrećeš vola? Pa evo Kjaba ispred mene. To znači što je ispred njega on da klanja lijevo ili desno. Tu toleranciju koju si ti sebi uzeo ispred Kjabe, možda je nemaš i u Turskoj. U Istanbulu ne možeš tu toleranciju koristiti. Koju koristiš ispred. Mora se čovjek bez razilaženja među učenjacima mora se usmjeriti prema šta? Prema Kjabe. Dobro. I složni su učenjaci, kaže autor, složni su učenjaci da svako ko je odsutan od Kjabe, dobro slušajte ovo što govorim, treba će nam. Da je svako ko je odsutan od Kjabe, znači nije tu u blizini, u dalini je negdje, da se okreće prema toj strani. Prema toj strani. Pa ako nije u mogućnosti da zna tačnu stranu, onda je dužan da se posluži sa pomagalima. Pa ovdje autor spominje dužan je da se posluži zvijezdama, vjetrom, brdima i slično tome. Da bi odredio stranu. Da je autor spomenuo sunce bilo dobro. Doslovno sunca se može isto tako lahko odrediti strana. Ne kažemo pravac Kjabe i tačno, definitivno ne, ali strana da. A mi u našem vremenu, je li tako? Telefonima, je li tako? Samo što zna ponekad biti problem, 10 i mjeri i napravi se krug od 360 stepeni. Nema pravca kome nije pokazalo Kjabu. Ali da su programi ovi ozbiljni, da tako, programi koji su ozbiljni, onda vjerujem da se može odrediti lahko pravac, znači pravac Kjabe. Šafijski učenjaci u svojim knjigama spominju nešto se zove Bejtul Ibra. Postolje igle, ili kuća igle, ili slično tome. A to je kompas. To šafijski učenjaci kasnije od 11. hidžretskog stoljeća, pa nadalje u svojim knjigama, spominju nešto zove Bejtul Ibra. Postolje kuće bile magnete nekakav bio postavljen, i igla, i kaže igla se uvijek okretala prema sjeveru. Pogledajte, znači, kada je to bilo? Davno. Nije to Nisu ljudi u današnje vrijeme otkrili tako savdonjavak. I prije su ljudi složili razno raznim imali su, znači, metode. Nama je samo olakšano, a dosta toga su oni imali i načine i metode kako su, jel tako, olakšavali sebi. Iako to za nas na jedan način posmatrano i tumačeno djeluje nekako otežavanje, međutim, ljudi su živjeli. Pa su određivali, kibli imali su, znači imali su jel tako, mogućnost da određe, znači kiblu kao što mi to određujemo na današnji način. Pa su to zvali Bejtul Ibra. To sam našao samo ko Šafija, nisam to našao ko drugi ovi učenjaka da spominju, nego oni u svojim knjigama to navode. Kaže autor, ko bude sjedio u Mesdžidil Harama, neka bude okrenut licem prema Kjabi i neka gleda u Kjabu, vjerujući u nju, vjerujući da je to kibla muslimana, i, kaže, očekivajući nagradu od uzvišenog Allaha za to što sjedi i gleda. Kaže, ovako se prenosi od Ata i ovako se prenosi od Mudžahida. Da su šta kazali? Da je gledanje u Kjabu korisno, da imaš nagradu, da to je ibadet. I to je od Mudžahida, zabilježio imam Nezraki u svome dijelu Ahmaru Mekke. Zabilježio od Mudžahida. A taj Mudžahid su, kako spominje Ibn Sad u svome dijelu Tabakatul Kubra, bili dvojica muftija u Mekki, pored njih niko pričao nije. Sve što je kada su Ata i Mudžahid u Mekki, nema učenjaka više. Svi šute. Oni kažu, pitajte njih. Međutim, to su riječi tabijina. Da su riječi ashaba bile bi problematične. Da li imaju propis hadisa, nemaju, a riječi tabijina ne mogu se prihvatiti nikako. Iako u tom kontekstu ima hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao "An-nazaru ilal Ka'bati ibadet", da je gledanje u Kjabu ibadet. I to je zabilježio Ebu Šejh i zabilježio to isto imam Al-Fakih u svom dijelu Ahmaru Mekke. Da je gledanje u Kjabu, to je već dugo. Hadis kada dođe, to je već dugo. Međutim, hadis nije ispravno. Hadis je daif, pa gledanje samo u Kjabu, da dođeš. To što tebi se mili gledati u Kjabu i što ti je drago i lijepo, nikakav problem nije. To ti niko braniti neće. Ti dođi, stani, gledaj u Kjabu. I nije isto gledati u Kjabu i gledati u, da tako, ekran. Ja želim gledati u Kjabu i želim da srce svoje napunim. Nije problematično. Međutim, da li za taj pogled imaš nagradu? Da li je to ibadet? Za to bi trebao dokaz. Za to bi trebao šta? Dokaz. Nije isključeno da čovjek ima nagradu, nije isključeno, međutim, nemamo jasnog dokaza u tom pogledu. Pa je ovaj hadis, znači, kao hadis neispravno pripisati poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Kaže autor sada ovako. Razilaze se islamski učenjaci kada je u pitanju čovjek koji je daleko od Kjabe. Razilaze se islamski učenjaci kada je u pitanju čovjek koji je daleko od Kjabe, da li je dužan da se okrene tačno prema Kjabi ili prema toj strani? Da li je dužan da se okrene tačno prema Kjabi ili prema toj strani? Ko će mi komentarisati ove riječi? Imam neko? Da li je konsenzus prije toga? Molim? Da li je konsenzus prije toga? Sam vam rekao malo prije da pazite, treba će to. Sada mi je zatrebalo. Prije smo toga naveli konsenzus u vezi s čim? Da čovjek koji je daleko da se okreće prema šta toj? Strani. U redu. Sad kaže autor, razišli su se učenjaci da li je dužan da se okrene ko je daleko u Bosni. U redu. Da li je dužan da se okrene prema tačno prema Kjabi ili prema toj strani? Dobro, imam Kurtubi. Šta ćemo sad? Treba napisati odgovor, imamo šta? Kurtubi, tako. Šta biste vi kazali na ovo što imam Kurtubi rekao? Bujro. Ko se okrene prema pravcu, svakako se okrenuo prema strani. Ko se okrenuo prema Kjabi, svakako idemo šta prema? Toj strani. Dobro. Ako se okrenuo prema strani, ne mora znači da tačno potrepi u pravoj stavi. Možemo da imamo odstupanje. Može se od toga znači. Onaj ko kaže, tako je, onaj ko kaže da se dužno se okrenuti prema strani, jer on isključio Kjabu. Nije isključio Kjabu. Samo i ovi koji kažu mora potrefiti stranu Kjabe, jer on nije isključio stranu. Samo kaže, ne, ima nešto preciznije od toga. A to je šta? Okretanje? Tačno prema Kjabi. Pa nije imam Kurtubi ovdje kazao ništa sporno. Samo ponekad treba šta razumjeti? Dobro, hajmo ovako da protefsirimo drugačije. Znate kada je onaj Omer pričao propise, pa ovaj nije razumio. Pa Omer to u stihovima. Kaže, kako reci da te razumiješ šta pričaš? Pustinjak bio. Prevedi mi to što pričaš Omer. A dođu učenjaci, kažu, jedna skupina učenjaka, ili ovako, kaže jedan učenjak, džuma namaz je sunnet bez razilaženja među nama. I drugi učenjaci kažu, džuma namaz je fard bez razilaženja među nama. Ima li te dvije tvrdnje kontradiktornosti? Nema. Jer ono što je fard, to obuhvata i sunnet. Bez ikakve sumnje. Obuhvatilo ga je. Pa nije znači promijenio. Pa ovdje kada je imam Kurtomene govore, znači svi se, znači oni su složni da se ta strana gleda. Međutim, jedni učinjaci u toj strani imaju poseban šta? Poseban pravac. A je li taj pravac vezan za tu stranu? Svakako. Pa onda ovdje imam Kurtobi to podrobno pojašnjava šta je to. Kada čovjek se okreće, znači, prema strani na kojoj je Kjaba, da li je dužan da tačno u pravcu Kjabe klanja ili može, ima li pravo na ta odstupanja? Tu je, znači, razilaženje među učenjacima. Jedni učenjaci kažu ne, mora tačno prema Kjabe. I imam Ibnul Arabi, El Maliki, Ebu Bekr, veliki učenjak, malikijski, muhadis, mufesir, je rekao da je to mišljenje slabo. Kaže, to mišljenje je slabo da se čovjek mora okrenuti direktno, nego, kaže, dovoljno da se okrene prema toj strani. Kaže, iz tri razloga. On navodi šta? Tri razloga zbog koji se čovjek mora okrenuti kuda? Prema strani, a ne tačno u pravcu Kjabe. Prvo kaže, zato što to je kulminacija čovjekovih mogućnosti, da se okrene prema toj strani. A svi propisi su vezani za šta? Za mogućnost. Jer sve što ne možeš ispuniti, nisi ni dužan. Ne možeš postiti, nisi dužan. Ne možeš dati zekijat, nemaš. Ili tako? Nisi obavezan zekijatom. Ne možeš klanjati. Nisi dužan klanjati. Spada sa tebe ono što nije, jer namaz se, ibadet se sastoji iz više, jel tako, namaz se sastoji iz više ti dijelova, jel tako? Pa sa tebe spada, kako kaže Šejhul Islam u svojim fetvama, sve što nisi u stanju da uradiš. Ne možeš stojeći, ko ne može stojeći, šta? Sjedići, ko ne može sjedeći. Na boku. Znači, klanjaš kako možeš. I tako svi drugi propisi. Sve što čovjek nije dužan, nije. Kažu ovdje, nemoguće je tražiti čovjeka da se okrene tačno u pravcu šta. To je jedno. Kaže, drugi dokaz je što se u Kur'anu kaže okrenite se prema toj šta? Strani. Nije rečeno okrenite se, u prvom se kaže okrenite se šta prema? Fevoli vođake? Šatran mesir, okrenite se prema Kjabi. Jer kazao da ovdje mesir do haram šta? Kjaba, bez razilaženja. Okreni se tačno prema Kjabi. Tu se okreni se tačno prema Kjabi. Ali za gdje god da bili, znači negdje ste šta? Nemoš negdje god da bio ispred Kjabe sam. Gdje god da bili, daleko ste. I sjećate se prošlog predavanja, smo tumačili, jel tako? Ajet, jel tako, da se odnosi na različite situacije, jel tako? Unutar i van Mekke. Gdje god da bilo, okrenite se prema toj strani. Pa je ciljano došla strana. I ta se riječ je sve zanemariti. I treći, kaže, dokaz, jeste, to spominju Fakihi, to spominju Ibn Kudame i drugi, kaže, najveći dokaz za to jeste dug saf. Imate saf koji je dug, može biti dug 40, 50, 100 metara. Poslanik kad je klanjao na minut, safovi bili dug. Jedan dug saf je bolji nego tri kratka. Tri kratka su bolja samo gdje? Na dženazi. Kasrije. Zato što imaš argument za to. U protivnom, jedan saf da svi ljudi budu u prvom safu bolje nego parčati i dijeliti. Ali taj saf nema parabol. A najbolji za to primjer je saf u poslaniku, je sam džami. Iz džamije izlazi saf i desno i lijevo. Džamija kolika je široka prvo. Ovaj. I posle toga imaš safov u Ramazanu, odeše safovi i nigdje parabole nema, sve ravno. Znate koliko je klanjača pogodilo Kjabu? 20 maksimalno. Kjaba je 12 metara široka. Koliko jednom klanjaču treba? 60 cm. Ako se plaho ne korači. Jel' tako? Koliko je nije moglo pogoditi? 20 plus minus da je pogodilo Kjabu. Sve ostalo je mašalo Kjabu. A oni su ispred Kjabe u odnosu na nas. Jel' tako? To je relativno blizu. To bi trebalo da bude ipak jedna parabola, da ona je tamo koji klanja negdje pored onih hotela ili centara u blizini ograde, da ima tu ipak nekakva parabola da se on usmjeri prema Kjabi. A ne znam da je kod učenjaka kazao da je namaz takvom batilu da se mora pratiti ovaj. Pa taj drugi saf je bio u Mekki, tako, kad je poslanik bio na Mini. Nije prenešeno da je saf imao nekakav poluluk. Pa kaže autor, ispravnije je da se okreće čovjek prema strani, da je ciljana strana. A sumnje da čovjek što bude bliži pravcu Kjabe, da je bolje. I da mu nije dozvoljeno da namjerno odstupa. Ti izošao i namjerno. Znaš da je ovako, tačno pravac Kjaba, ne sumnjaš. I ti se namjerno okreneš, ne odstup. To je neispravno. Bez obzira na to što ti si zadužen da se okreneš, znači što možeš više prema šta? Prema Kjabi. A namjerno to stupanje nije dozvoljeno. E sad ako je na stupanje zbog džamije, džamija je tako napravljena. Pa to stupanje postoji. E sad koliko je to stupanje koje se moglo progledati kroz prste? Neki učenjaci kažu da nije veliko stupanje. Šta je veliko, šta je malo stupanje? Najviše što sam našao da neki savremni učenjaci kažu da je to 45 stepeni. Znači, pravac je ovako i 45 stepeni na jednu ili drugu stranu. Znači da bi to bilo maksimalno odstupanje. Nema za to dokaza. To je tumačenje šta je puno, šta je malo. Ali više od toga, ako odstupiš više od 45 stepeni, više nije ta strana, nego je šta? Jel ovo je koliko? Ovaj ugao, koliko je? 90 stepeni. 90 stepeni. Ja ću tolerisati 45, zato što je uvijek šta? Ta je strana. Ali ako odeš na 48 ili 50 stepeni, već si više šta? Već si vam ovoj drugoj strani. Jel u redu? To bi bilo nekako to. Međutim, nema za to. Pa kada bi čovjek bio u džamiji gdje nema džamija, tako napravljena, našto džamije koje ste kada davno rađene, nije bilo te mogućnosti da se to izmjeri ili nije vođeno računa o tome dovoljno. Ja znam jedan veliki islamski centar u Evropi, a neću spominjati gdje. Kada uđete, centar, znači milina. Znači, ne možeš zamisliti tako nešto ima u Evropi. I centar je pravo, a kibla je u. Pravili centar i kada su pravili, tako su pravili. Kada su napravili centar završili, onda vidjeli da nije tako Kjabe. Pa su onda, nije problematično, ala bereke, bitno je, centar radi, da je funkcionalan i jeste, hvala Allah. Međutim, a to je rađeno prije 20 godina, ili 30 godina maksimum da je taj centar napravljen. Šta mislite onda o džamijama koje je ispravljene prije 300 godina, 200 godina? To je, može se desiti. Ali što je čovjek bliže, znači u pravcu kible, nema sumnje da je to bolje i da je to preče. Došao je hadis kod imama Tirmizije u kome se kaže između istoka i zapada je kibla. Između istoka i zapada je kibla. Taj hadis je vjerodostojan. Međutim, taj hadis vrijedi za stanovnike Medine i one koji su na toj geografskoj paraleli, znači kako da se izlazi. Znači, iznad Medine prema sjeveru. Za njih je kibla između istoka i zapada. Kako kaže imam Bejhaqi, imam Suyuti i drugi učinjaci. To je za njih došao taj hadis. Pa ga je neispravno primijeniti gdje god čovjek da se našao. Uprotivno. Vrijedi li ovaj hadis za stanovnike Tajfa? Za stanovnike Tajfa je kibla ono što je iz sjevera i juga. Jer Tajf, kada mi ovako gledamo na kartu, on bude s desne strane čega? Ispred tebe karta, istok ovako, zapad ovako, ja govorim, karta ispred mene govorim. Istok, zapad, Tajf bude na istočnu stranu, onda su na Mekke. Onda su Mekke. Pa kad bi se okrenuo ovaj, on bi klanjao, znači, dole negdje prema Jemenu. Jer on je ista, je ta, znači, paralela otprilike, ista je, znači, ravnina. Pa ne vredi za njih. Kao što ne vredi za stanovnike Džedde. Stanovnici Džedde su isto kao Tajf, samo s druge strane Mekke. Oni su s lijeve strane Mekke kada se gleda karte. Pa bi njihova kibla bila ista između šta? Sjevera i juga. Pa hadis da je kibla između istoka i zapada je rečen za stanovnike šta? Medine, upitali stanovnici Medine, Allaho poslaniče kibla, kaže vaša kibla je istoka i zapada. Znate gdje je istok, gdje je zapad, tu vam je kibla. Međutim, sad, je li kibla iz istoka i zapada, to između toga na sredini ili cijeli taj, to područje, tako, oko toga se onda da se, tako, debatisati. Kao i ljudi koji iziđu pa ne mogu naći zajednički, četverica izašla na put. E, hajde, hoćemo od podne, hoćemo. Ko će biti efendija, ti ćeš biti efendija, hajde, pručezan, kažu kako je sad kibla. Kaže jedan od njih, kaže pravo. Kaže drugi, ne može nikako biti. Kibla je na drugom. Treći kaže nije, nego ovako, četvrti kaže ovako. I neće niko da odustane, jer ne smije odustati, on je ubijeđen šta? Da je kibla u tom pravcu, ne smije on odustati tek tako. Pa dobro, ja ću radi bereketa s tobom klanjati na drugu istinu. Može? Klanja svako šta? Po svome ubiđaju na svoju stranu. Samo je problem ako budu htjeli klanjati u džematu. Kako izvesti džemat? Četverica, svako klanja na svoju stranu. Ili dvojica, jedan ovako, jedan ovako. Ti je Efendija, leđa uz leđa i... O, Efendija, tekbir na seždu zajedno, kad se dignete opet leđima. Klanjao sam. Sam još jednom u džematu, nisam ga nikako vidio u namazu. To bi bilo dobro pitanje za fakiha. Uglavnom, hadis da je kibla između istoka i zapada je izrečen i ovo je jako bitno da se zna gdje su hadisi izrečeni, zašto su kazani, skupiti rivajete, sve je bitno da se tako se samo može sunnet razumjeti. A to uzeti jedan hadis, negdje istrgnuti ga iz hadijske zbirke, tamo da je vjerodostojan, i samo u njega gledati ni u šta drugo, a ima argumenta u vezi s tim drugim, to je neispravno. Jer ponekad može doći, braćo, može doći sitnica u hadisu koja ti pojasni jednu nejasnoću. Hajde na primjer ovako. Ovo nije vezano za, nema veze sa predavanjem, mi ćemo završiti predavanje. Nastavit ćemo naredni put. Kada govorimo o hadisima, ima hadis kod Buhari i kod muslima da je žena došla poslaniku, s.a.v. i digla mu dijete. Kaže, Allaho poslaniče, ima li, kaže, ovaj hađ? Kaže, ima hađ, a tebi pripada nagrada. To dijete koga je ta žena digla. Do koje godine? Neki učenjaci kaže, pazi, to dijete je bilo dijete koje može razaznavati i koje može šta? Nijetiti. Jer onaj ko, ako dijete ne zna nijetiti, onda za njega nijeti njegov otac. da li majka može nijeti ili ne može, to je razilaženje među ulemom. Uglavnom, ajde da kažemo babu, babu nijeti za njega. Kažu, nije to tako, ne kontate. Što nije, kaže, to je dijete bilo veliko, to je dijete bilo već momčina. Tako, digla ga žena, imali, kaže, jel' tako? A sahabinke nisu bile kao žene u našem vremenu, tako. Kaže, imali, kaže, hač, kaže, ima tebi nagrade. E sad, kako ćeš ti dokazati da je to bilo malo dijete? Ima rivajet kod Ebu Davuda da ga je žena uzela za njegove nadlaktice, za mišice i digla ga ovako. Kaže, Allaho poslaniče, ima li hač? Kaže, ima tebi nagradu. Vidite tog jednog dodatka koji je onako, gledajući porava, digla ga je za ruke, za noge, za kako god da je digla. Digla ga je poslanik da ga vidi. Taj dodatak ti govori da je dijete bilo šta? Malo. Da se ne može veliko dijete tako nositi. To je bolno, tako veliko dijete. Malo dijete može uzeti za ruku, može ga prepiti kako hoće, okretati ga, treba ga uzeti za ruke i početi vrtiti. Tako. Više od mjesec dana na terapije. Znači, dijete je bilo malo, taj ti rivajet ukazuje da se radi o malom djetetu i da je žena nijetila za njega dijete, ako je ona nijetila, ako nije bio muž, sad to razilaženje može li majka, ne može majka, i da je ona nijetila pa je rečeno ti imaš nagradu zato što je ona učestvovala u čemu? Ona je nijetila, ona je donijela nijet sobom pa je zbog toga šta? Ima nagradu, protiv ono kako će imati nagradu, a nije učestvovala u nijetu. Pa kažu ne, ona je učestvovala u nijetu, ima nagradu. Pa ponekad može, znači, biti rivajet koji je došao sličan tom o kome pričamo, a da ti riješi možda problem koji se nalazi u hadisu. Pa tako i razumijanje hadisa, kada je to poslanik rekao, koga je upitao, kome je rekao, kako je kazao, sve je to bitno. U protivnom, kada ja pogrešno razumijem hadis i napravim ja u nebesi probleme i onda nakon toga shvatim ispravnost hadisa, gotovo je. To je kasno. Ovdje je ostalo još jedno bitno pitanje koje se tiče okretanja, koje se tiče stojanja u namazu i pogleda u namazu. Pa ćemo to išao tamo nastaviti u narednom predavanju. Allah te alam, sallallahu alaihi wa sallam. Allahu.